Evo, završio je prvi finalni dan. Mogu reći da sam presretan kako sam odradio svoju vježbu. Bilo je nekih poteškoća u samoj vježbi s obzirom da je pravilnik se promijenio i uveli su nam još jedan neakrobatski element na kojemu sam izgubio dosta desetinki koji sam morao zadržati 3 sekunde, a ja nažalost nisam nijednu. Ali evo, ušao sam u finale, nakon 8 mjeseci pauze i bez natjecanja. Vježba po novim pravilima, mogu reći stvarno da je odrađena odlično. Stvarno sam presretan što ću imati priliku nastupati pred domaćom publikom. I evo, nadam se, s obzirom da imam problema, evo da sam se ozlijedio na podijum treningu, da sam zeznuo petu, evo, i s obzirom na to da šepom, da ću se uspjeti sutra nekako sastaviti, da ću skočiti ta svoja 2 preskoka i drago mi je što ću imati priliku revanširati sa finalistima iz Pariza, tako da evo, zbog toga mi je posebno drago i nadam se dobro odrađenim skokovima.